Cijenjeni čitatelji portala Viteški.ba i dragi gledatelji V televizije, želim vam dobrodošlicu u Viteški specijal. Danas razgovaramo o aktualnoj temi koju naša redakcija prati od samoga početka, a riječ je o stečaju u Vitezitu. S nama danas u studiju gospodin Matijas Zubak, direktor VDG Prometa d.o.o. Zagreb. Dobro nam došli. Gospodine Zubak, VDG Promet, čiji ste vlasnik, u posljednje vrijeme predmet je medijskog propitivanja. Dio medija, pa i onih u Republici Hrvatskoj, tvrde kako ste sklopili ugovore s Ukrajinom oko isporuke naoružanja, primili za to novac koji je nestao s računa u Češkoj Republici, a naoružanje niste isporučili. Vi pak s druge strane tvrdite kako ste žrtva međunarodne financijske prijevare te da ste opljačkani. Možete li nam nešto više reći o ovome? Naravno da mogu. Točno je da je VDG Promet potpisao ugovor sa ukrajinskim ministarstvom. Točni su navodi da je novac nestao sa računa VDG Prometa, o tome ćemo kasnije. Ono što je važno naglasiti je da ugovori koji su potpisani s ukrajinskim ministarstvom nisu dovedeni u pitanje i da isti ugovori će biti ispoštovani. Vi ste također podnijeli i krivične prijave u Češkoj Republici protiv ljudi za koji tvrdite da čine organiziranu kriminalnu grupu. Tko su ti ljudi i kakve su im namjere? Smijete li pričati o tome? Naravno da smijem, istina se mora reći. Predvode kriminalnu skupinu u Češkoj je obitelj Babuh, na čelu sa Kamilom Babuhom, sinom Albertom Babuhom i ženom, na koje račune su i prebacivani novac. Sve su to bili obiteljski računi i svi računi su povezani sa Kamilom Babuhom. U jednoj firmi je bio predsjednik uprave, u drugoj je vlasnik, u trećoj je žena vlasnica, u četvrtoj transakciji ili firmi je sin vlasnik. To su sve informacije koje ste dobili? To su informacije provjerene. Po čemu su provjerene? Na sporne datume koje su se vršile te transakcije, ja nisam bio u Češkoj. Znači, ja sam fizički morao potpisati naloge. Nitko ne može potpisati naloge osim mog potpisa dati naloge za plaćanje. Na spornim datumima, koje sam vama dokaze sve ovdje donio i koje su predate sudu u Češkoj, imate spornih 4 datuma. Tih spornih 4 datuma sam bio u institucijama Republike Hrvatske, u Ministarstvu unutarnjih poslova, podizao dokumente, imam prijemnicu, u Ministarstvu gospodarstva gdje sam podizao dozvolu i sve na iste dane na kojima sam navodno prebacivao novac. Što je šećer na kraju toga je grafološko vještačenje potpisa moga na spornim dokumentima, na spornim datumima, koje je također potvrdilo da su falsificirani od instituta iz Češke. Dio javnosti u Republici Hrvatskoj uključio se u tu kampanju. Vidjeli smo i da je zastupnik Mosta, gospodin Nikola Grmoja, uputio saborsko pitanje predsjedniku Vlade Republike Hrvatske oko vaše firme. Zbog čega dio medija u Republici Hrvatskoj, dio politike, ali i druge javnosti sudjeluju u tome? Gledajte, teško je to objasniti. Ono što je važno naglasiti da jedan saborski zastupnik ima hrabrosti doći u Sveti dom Hrvatske gdje se donose najveće odluke po pitanju Hrvatske, da on pred saborsku govornicu dođe i postavlja pitanje premijeru Andreju Plenkoviću za jednu privatnu firmu koju on optužuje da nije isporučila robu, da je ukrala novce. Gledajte, sigurno da je upao u kriminalnu skupinu koja je obećala njemu i njegove stranci nešto za to, jer čovjek koji izađe u pred saborsku govornicu i da iznosi laži, znači da je dobio nešto za tu laž ili mu je nešto obećano za tu laž. Teško je objasniti ono što se dešava nama već zadnjih 5 mjeseci, ali evo, slobodno mogu reći da smo uspjeli sve prebroditi i da smo izašli iz toga puno jači, bez obzira što se svakodnevno pišu mediji koje kakve laži. Znači, ovo su dokazi koje sam ja vama donio i to je jedina i prava istina koja se desila u ovih proteklih 5 mjeseci. I najveći krivac za neisporuku dosadašnju, koja je već trebala biti u tijeku, je upravo ta kriminalna skupina koja nije u interesu da Ukrajina dobije robu koja je potpisala sa mnom na ugovor. Koji je razlog tomu?
Gledajte, razlog je što su ukrali veliku količinu novca, ukrali su 5,4 milijuna eura sa moga računa. Sa moga računa gdje je on bio vlasnik banke. Tako da mislim da je svima jasno koliki je to motiv 5,4 milijuna. Da, govorimo o velikom novcu. Tako je. I oni sad u ovo svo vrijeme pokušavaju prekriti. Žele mene optužiti da sam ja ukrao novac. Žele na sve načine pokušati medijski i apsolutno sve da bi uništili VDG Promet, da bi doveli u pitanje taj ugovor. Pokušavaju da bi prekrili svoje zlodjelo koje su napravili, gdje su ukrali novce, da bi sve svali na nas. Ali ovim putem svima njima treba poručiti da ono što su pokušali neće uspjeti. Gospodine Zubak, vi dakle tvrdite da isporuka naoružanja prema vašoj ugovornoj obvezi prema Ukrajini neće biti dovedena u pitanje, te da ćete isporučiti naoružanje iako ste pokradeni u Češkoj Republici. Apsolutno. Uspjeli smo se izvući iz toga svega. Ukrajinska strana je upoznata s ovim predmetom i ovaj predmet i svi dokazi su poslani. U kakvim ste odnosima trenutno s vladom Ukrajine? U korektnim odnosima, jako korektnim bih rekao odnosima. Rok za isporuku robe koja je namijenjena njima je produljen obostrano. Znači, nijedna riječ nije o prekidu ugovora, o raskidu ugovora. Ugovor će biti u potpunosti ispunjen. Vi ste ponudili i drugi vid obeštećenja ukrajinskim vlastima i dogovorili se s njima. Smijete li razgovarati o tome? O tome vam sad ne mogu vam o tome sada govoriti. Ukrajina je prolazila i svojevrsnu političku krizu zbog sumnje u korupciju oko nabavke naoružanja. Umiješani su i političari iz drugih zemalja. Možete li nam objasniti o čemu se radi? Gledajte, što se tiče našeg predmeta, imamo saznanja da je jedan političar u Ukrajini involviran u ovo, koji pokriva stranu ukrajinsku, koji je nanio puno štete i koji je, ajmo reći, dosta pomogao u otezanju ovoga vremena da dođe do isporuke, ali to su sve veliki domoljubi koji su ukrajinski političari, a koji su protiv toga da se Ukrajini pomaže. Ono što nas zanima sve, gospodine Zubak, kakav je epilog svega ovoga što ste naveli? Pravno gledano, strane odvjetnika našega iz Češke i odvjetničkog ureda koji smo angažirali u Njemačkoj, epilog je da će biti uhićenja sigurno. Ove dokaze koje mi imamo su nepobitni dokazi, da na spornim datumima uopće nisam bio u Češkoj, da potpisi koje ja nisam potpisao, ima grafološko vještačenje i moram vam reći da kad smo dokumente donijeli gospodinu u institut u Češkoj i čekali smo i 2 tjedna da budu završeni, nismo znali šta će se desiti. On je rekao na kraju, kada je završilo grafološko vještačenje, on je rekao da je na prvu odmah to vidio. On je na prvu odmah vidio da je preko stakla rađeno. Ima objašnjenje na 60 stranica kako je urađen taj falsifikat mojih potpisa. Znači, to ljudi koji su stručni će znati o čemu pričamo. Znamo li neki okvirni datum ili barem vremenski period kada se optužnice mogle? Teško je to reći. Sve ide svojim tokom. Radi se o velikom predmetu, o složenom predmetu. S obzirom da oni imaju svoje tvrdnje, koje su apsolutno sad pobite sve sa našim dokazima. To je skupina jedna, gdje sam spomenuo da na čelu obitelj Babuh, ali isto moram spomenuti Filipa Ribina, koji radi PR za tu kriminalnu skupinu ne u pojedinim medijima, u većinu medija gdje je izašlo negativno o VDG Prometu, tu je on kumovao. Da li je nekome nešto davao, obećavao, ali vidimo da svi nešto lažno i loše pišu, a da niko nije pitao mene kao vlasnika firme za drugu stranu ove priče.
Vaš punomoćnik Anto Nobilo, koji zastupa vaše društvo u stečajnom postupku, podneskom je prema sudu kazao da Vitezit nije kupljen doznakom novčanih sredstava namijenjenih za nabavku naoružanja za Ukrajinu, te da je sud nasio na pisanja marginalnih medija u donošenju svoje odluke. Cijelo vrijeme tu je bili različitih podmetanja i pisanja kojekakvih interesnih skupina. Što očekivate u završnici postupka za Vitezit? Sve isuviše dugo traje, složit ćete se. Te kakvi su vam planovi? Žalosno da toliko dugo traje i svi se nadamo da će što prije doći do suda. Vidimo da je sud sada u zadnjem postupku se poziva na medijske natpise, što apsolutno nije u redu. Ono što je važno reći da novac koji je VDG Promet uplatio na račun stečaja je dan danas na računu i da novac se ne smije dirati do onog trenutka dok VDG Promet ne dobije dosudu. Znači, apsolutno su netočni navodi medija. Apsolutno su netočni navodi. Novac stoji na računu PS Vitezita koji je u stečaju i novac čeka dosudu. Žalosno je što 300 obitelji koje su obuhvaćene u isplati toga novca već godinu dana ne mogu doći do svog novca. Imam saznanja da 10-ak ljudi je preminulo u tom vremenu čekajući to. I te stvari su jako što nas pogađaju jer smo se bili žurili u 12. mjesecu prošle godine da sve te obitelji, tih 300 obitelji dobije novac prije Božića. Dakle, za kraj da rezimiramo. Kazali ste da novac postoji. Novac je tu, nije diran s vašeg računa, niti je preusmjeren za nabavku naoružanja u Ukrajini. Hoće li obitelji dobiti svoj novac? Ja se nadam da hoće. Postoje neke interesne skupine koje jako rade protiv toga i to je tu jedan Mario Lujić koji stalno koči sud sa nekakvim lažima i sa obmanama kojima daje informacije sudu, pa prvo je HDZ platio, pa je ovaj ponovno. Taj isti Mario Lujić koji je došao sa vrećom upaljača iz Goražda u Vitez, danas za tu vreću upaljača potražuje milijune. I radi probleme i nama i tim 300 obiteljima, ali ujedno i taj jedan Mario Lujić dovodi u pitanje jedne od najvećih investicija u Bosni i Hercegovini koje se trebaju desiti. Vitezit nije nikakva zlatna koka. VDG Promet je bio jedini na međunarodnom natječaju koji je zakonski, po svim zakonima uplatio taj novac i godinu dana čeka dosudu. Sramotno je da to toliko dugo traje, jer nije dobro ni za Bosnu i Hercegovinu, nije dobro ni za ostale investitore koji razmišljaju uložiti svoj novac u Bosnu, da gledajući ovaj naš predmet koji traje već godinu dana, ne može dobiti dosudu. Znači, ono što se svi nadamo je da što prije dobijemo dosudu i da što prije počne ova tvornica raditi. Gospodine Zubak, hvala vam što ste ekskluzivno govorili za naš portal. Hvala vama. A vama, dragi gledatelji, hvala što ste pratili Viteški specijal.